Jeste, evo, ide gore vreme, znači to je to. Samo. Ajde. Znači, ima dosta, ima 12 minuta, ako može da se... A može 12. Lukta, da. Škotski ovčar, što kada je sudija. Treće mjesto, škotski ovčar. Uli je na drugo mjesto. Prvo mjesto, njemački ovčar. Ej, ona! Pa gdje, ja ću mu ti da ga kupoj svoj.